Do your friends despise, forsake you? Take it to the Lord in prayer. In his arms, he'll take and shield you. We will find a solace there. find Thank you, Mir vam Bože, draga braća i sestre, i dragi prijatelji. Dobro došli na ovu našu današnju biblijsku propovijed. Evo nakon ove e, prekrasne uvodne himne. E, zaista mi je velika radost da vam se mogu obratiti na ovakav način i zapravo zajedno sa vama biti gost kod gospodinovih nogu jer e, ja barem tako razmišljam mi smo zapravo svi učenici on je naš učitelj a ja ću se evo samo potruditi ništa više samo ću se dakle potruditi da što jasnije i što bolje iznesem za sve nas kao kućanstvo vjere ovu pouku kroz ovu današnju propovijed koja nosi naslov Danielove vizije Danielove vizije e, nekako volimo misliti da ga vraćaju sestre da nam je bog dao ove divne istine sadržane u starom i novom zavjetu koje u sebi imaju te proročke prizvuke on želi da održi na životu duh proroštva među svojim narodom. Da se on ne ugasi taj duh. Tako se to pismo kaže da je duh proroštva Kristov duh. I da je naša nada i nastojanje vidjeti ovo stalno pokretno načelo među gospodinovim narodom. Da se, gospodin, da se duh proroštva ne smije zaboraviti i ugasiti, ne daj Bože, da kada se tako nešto desi. E, premda nemamo sve odgovore na svaki detalj svakog sadržanog proročanstva i u starom i u novom zavjetu, to nas ne bi trebalo spriječiti da barem pogledamo ove stvari, da vidimo kakvu radost i kakvo jačanje vjere možemo primiti čak i od dijelomičnog razumijevanja koje bi nam gospodin bio zadovoljan dati u vezi sa tim proročanskim vizijama koje su sadržane ovdje u njegovoj svetoj riječi Bibliji. Sasvim sam siguran, braćo i sestre, da će čak i razmatranje ovih u njihovim različitim aspektima ostaviti blagotvoran učinak na naše nove umove, dakle na nas kao nova stvorenja u Kristu Isusu. Kad se Bog spremao naznačiti promjenu programa koji se tiče onih s kojima se je bavio, ponekada je na to ukazao vizijom. Koja bi pokazala tu neposrednu promjenu koja se trebala dogoditi? Evo, vjerujem da se sjećate apostola Petra na krovu kuće, tamo u dijelima apostolskim je to opisano u desetom poglavlju, jel? i viziju koju je on vidio, veliku plahtu koja silazi sa neba, ispunjena nečistim životinjama i ta je plahta u toj viziji koju je on vidio bila tri puta tako spuštana sa neba. I Petar je čak čuo glas koji je govorio Ustani Petre, zakolji i jedi. A Petar reče, ne gospodine, ništa nečisto nije ušlo u moje usne bio je dobar židov nije jeo nečiste životinje a ova vizija je bila tako stvarna da je petar odigrao tu ulogu kao da se to tamo događa neposredno pred njim tome vidite već u prvom stoljeću je postojao taj takozvani 3D efekt jel trodimenzionalni to u novije vrijeme jel pogotovo mlađi znaju ovoga, imaju ti takozvani trodimenzionalni filmovi kad se stave one naočale i onda imaš dojam da se zapravo i ti nalaziš u tom filmu jel vidiš oko sebe recimo e, sve te stvari jel čuješ glas i kao da i ti učestvuješ u tome jel dakle to mu je bilo dano tri puta ta vizija i na kraju je vidio značenje vizije naime da su se božji postupci sada naglo promijenili veoma dramatično on bi sada, dakle Jehova Bog, po prvi put prihvatio pogane u posebnu naklonost poziva koji je imao veze sa njegovim kraljevstvom. I tako se to onda očitovalo tom vizijom znači koju je Bog poslao apostolu Petru. U starom zavjetu vrijedi isti princip. Bog je ukazivao na veliku promjenu glede njegovog odnosa prema poganima kao i prema židovima. Postojalo je 513 godina posebne naklonosti date izraelskim kraljevima koji su sjedili na Jehovinom prijestolju u Jeruzalemu dakle iz kojeg prijestolja su po svoj prilici proizlazili onda Boži zakoni u to vrijeme. To je bilo tipsko Božije kraljevstvo, znači predođba na zemlji, a kraljevi Izraela, kao što rekoh, imali su prednost sjediti na prijestolju Jehovinom u Jeruzalemu. Došlo je vrijeme da se očituje velika promjena. Dakle, toga više neće biti, kao što je prorok Ezekijel u 21. poglavlju, recimo 25. do 27. glasnik gospodinov rekao i ukazao Sidki, posljednjem kralju, koji mora biti svrgnut sa prijestolja. Znači bila je blizu neposredna dakle jedna velika promjena nova stvar i sad kako je on naznačio tu veliku promjenu po viziji danoj kralju koji je bio sljedeći a koji je svrgnuo posljednjeg kralja izraela a ovo je bio babilonski kralj nebukadnezar on je noću sanjao i ovaj san ga je mučio. Vidio je viziju, jedan kip u vidu čovjeka, glava od zlata, prsa i ruke od srebra, trbuh i bedra od medi, noge od željeza, a prsti od željeza pomješanog sa glinom. Da ne bih puno pričao, to je inače opisano u drugom poglavlju knjige proroka Danila. Evo, radujem da vam mogu prikazati vizuelno, dakle da se možete to, to predočiti, kako je to otprilike cijeli taj događaj izgledao i to, dakle, Danilovo tumačenje sna samom, dakle, kralju Nebu Pa evo, pogledajmo zajedno onda sada, dakle, taj videoklip. Našao sam među judinim izgranicima čovjeka koji može kralju rastumačiti sam. Znam ga. Možeš li mi stvarno reći što sam sanjao i što san znači? Ima Bog na nebu koji otkriva tajne. On obznanjuje kralju Nebukadnezaru, što će se dogoditi u posljednjim danima. Ovo je tvoj san. vidio si golem tajki Taj kip stajao je pred tobom. Ti si kralju glava od zlata. Nakon tebe uzdignut će se drugo kraljevstvo, slabije od tvojega. Zatim će doći treće kraljevstvo, od bakra, koje će vladati cijelom zemljom. A četvrto kraljevstvo bit će jako, poput željeza. Kraljevstvo će biti razdijeljeno. To što su prsti na stopalima načinjeni dijelom od željeza, a dijelom od gline, znači da će kraljevstvo dijelom biti jako, a dijelom krhko. U dane tih kraljeva, Bog će nebeski uspostaviti kraljevstvo koje nikada neće biti uništeno. I to kraljevstvo neće biti predano nekom drugom narodu. Ono će satrti i uništiti sva ta kraljevstva. ono postojati zauvijek. Dakle, sad smo vidjeli u ovom videoklipu da je Danijel u tomačenju spomenuo Nebukadnezaru da je u ovoj viziji on bio prikazan kao zlatna glava. E, možemo zajedno o tome čitati u Danielu, drugo poglavlje, dakle ja vas molim da me u vašoj Bibliji pratite, znači da otvorimo zajedno knjigu proroka Daniela, drugo poglavlje, 37. i 38. redak, gdje on kaže, Nebukadnezaru, ti si kralju, kralj kraljeva, jer ti je Bog nebeski dao kraljevstvo, moć i snagu i slavu, i gdje god prebivaju djeca ljudska, poljske zvijeri i ptice nebeske, dao ih je u tvoju ruku i učinio te vladarom nad svima njima. Ti si ta glava od zlata. Zatim dolazi sljedeće. Dakle, nakon Babilonije nastati će drugo kraljevstvo, kako je Daniel rekao, niže od Babilona, prikazano dakle srebrom onda treće kraljevstvo od Bakra, koje će čuli smo i vidjeli vladati cijelom zemljom, i zatim četvrto kraljevstvo koje je bilo prikazano sa željeznim nogama. To je dakle bio niz svjetskih carstava. A dakle, vizija je bila data upravo znači, u trenutku jedne ogromne promjene, odlučne promjene u Božim djelovanju Među ljudima u pogledu vladanja. Znači, e, više neće kralj sjediti na jehovenom prijestolju u Jeruzalemu. Dakle, to više neće biti. Do kada, tamo u Ezekilu 21, 25 do dvadeset piše dok ne dođe onaj čije je pravo. I dakle, on će onda dobiti e, tu čast. E, I dakle u tom trenutku ta priprema prestaje i dakle nešto drugo zauzima mjesto Božijeg predođbenog kraljevstva. Naime, počinje jedno dugo razdoblje koje će, ta vizija je to prikazala, znači, jel, trajati jedno određeno vrijeme. E, Pavao, o čemu se zapravo radi? Jel, Pavao to naziva u poslanici Rimljanima 13. poglavlje, i izražava to, znači kao kraljeve ili vladavine koji su bili određeni od Boga. Nadno Pavle je to pisao u vrijeme kada on je živio u vrijeme četvrtog carstva koje je bilo dakle, predstavljeno sa nogama tog kipa. Jel? Oni su znači bili uređeni pred, pred Bogom. Rekli smo, Izrael više nije bio izdvojen kao Božije predodžbeno kraljevstvo, znači božji se zakoni više ne donose među ljudima. On je dopustio znači poganima ili ne nežedovima da idu svojim putem, da oni to rade na svoj način, znači da imaju prednost nastaviti vladati najbolje što mogu, da nauče lekcije o uzaludnosti njihovih vlastitih napora da poboljšaju stvari među ljudima. Iako su mnogi imali, to je bez daljnjega, visoke i plemenite i divne ideje. I dakle, ovo je prikazano u nekima od ovih iz vizije. Kasnije, kada Daniel vidi u sedmom poglavlju svog proročanstva, koje je zapisao, on vidi iste te svjetovne vladavine, ali prikazane kao zvijeri. Prva e, ima srce čovjeka koje joj je dano, pa iako to su, te, su, te, su, te su zapravo zvijeri bile prikazane sa Danielovog, to je sa božjeg stajališta, znači koje dolazi kasnije u toj viziji, e, pokazujući zvijerski karakter tih vladavina, jel? E, bez obzira na to, bilo je dobrih, poštenih i iskrenih ljudi iz tih vladavina koji su željeli i čak i donosili dobre i pravedne zakone za zaštitu života i imovine. Ali zato što su se niski elementi sa vremena na vrijeme dizali i preuzimali kontrolu tih vladavina, one su onda postale zvjerskog karaktera. No, ipak, ova vizija data Nebukadnezaru u drugom poglavlju knjige proroka Danila pokazuje ljudsko gledište, kako čovjek gleda na to, na svoju prednost da vlada zemljom pod božim uređenjem. Jel? Da, Isus je u jednoj kratkoj frazi opisao ono što je cijela ova vizija namjeravala pokazati. On to u Luki 21.24 naziva vremenima ne zna božaca. Evo, mislim baš biblijski razred kojeg pohađam, gdje imam prednost služiti kao starješina. Ovoga, baš smo proučavali evo nedavno tu materiju. Naime, gospodin je još u Mojsijevo vrijeme prorekao kazne koje bi zadesile Izrael ako ne bi poslušali zapovjedi i saveze. To imate u 26. poglavlju Treće Mojsjeve ili Levitski zakon. Jel? I znači, tamo je, tamo je baš naznačeno, bili bi onda oni kažnjavani sa vremena na vrijeme, sa, manj, sa manjim kaznama jel? u smislu korektivnih mjera. Ali tamo piše jel, u Levitskom zakonu da je šest poglavlje, to čak na četiri mjesta se to ponavlja: da ako recimo te manje korektivne mjere ne bi imale svoj predviđeni učinak na Izrael Onda, onda jasno piše, i to kažem četiri puta ponovljeno, kaže, onda ću te kazniti još sedam vremena više. E sad, zašto se ponavlja četiri puta? Zbog učinka? Ne. Nego da se skrene našu pažnju na ono što će se dogoditi nakon što Sidkija bude svrgnut sa prijestolja i Nebukadnezar bi bio taj koji bi se koristio za predstavljanje ovog kipa prvog univerzalnog carstva na zemlji. Zapazimo što je ova vizija predstavljala. Samo da će postojati poganske vlasti na zemlji? Ne. Bilo je tu nešto više, draga braća i sestre. Jer gledajte, poganskih vladavina i vlasti je bilo na zemlji i prije nego što je Nebukadnezar postao ova zlatna glava. Bilo ih je više moćnijih dakle, i snažnijih od Izraela. Gospodin je na jednom mjestu rekao Izraelu da on nije izabrao njih zato što su oni bili najveći od naroda, nego zato što su bili najmanji od svih nacija a on ih je izabrao da ispune svrhu, jednu određenu svrhu. Dakle, vidite, postojale su moćne vladavine na zemlji prije nego je Nebukadnezar 606. prije Krista postao ova zlatna glava na čelu Babilonskog kraljevstva. Mojsije govori dakle o sedam vremena dugoj kazni koja će doći na Izrael. E, iz našeg načina razmišljanja, to je stvar matematike. 360 dana u isto vrijeme prema biblijskoj kronologiji daje nam razdoblje od 2520 dugih godina prije nego što bi došlo do kraja sedam vremena, prije nego što se završi ono što je prikazano u ovoj viziji i slažemo se sa svim srcem sa izjavom našeg dragog pastora Prata Rasela e, s tom njegovom izjavom e, da je to završilo znači to razdoblje u listopadu 1914. godine da su vremena pogana, da je sedam vremena došlo do svog definitivnog kraja tada sad slijedimo dalje tu viziju draga braća i sestre vidjeli smo i u onom videoklipu daniel u svom tumačenju nebukadnezaru opisujući detalje o odigravanju onoga što bi na kraju uništilo ovaj kip on kaže to smo vidjeli a čak možemo dakle to i pročitati u Danielu drugo poglavlje. Pa ste ovdje 44. redak, znači Daniel 2 44 kaže u doba tih kraljeva kontekstualno vidimo da on ukazuje na deset prstiju tog kipa koji su vidjeli ste bili prekriveni glinom, željezo prekriveno glinom, će kaže bog nebeski uspostaviti kraljevstvo e, koje nikada neće biti uništeno jel? i dakle to kraljevstvo će satrti ovdje kaže jel znači uništiti u komadiće jel ove predstavljene kao četiri univerzalna carstva e, i ovo kraljevstvo kao što ste vidjeli isto u videoklipu Će, a to i piše ovdje, jel, ovoga u Danielu 2.35, taj kamen koji je udario, znači u kip, će rasti i rasti dok ne ispuni cijelu zemlju i ono će to kraljevstvo stajati zauvijek. To je peto univerzalno carstvo svetog pisma. E, sada je za nas zanimljiva ova izjava u redku 44 gdje on kaže u doba tih kraljeva Bog nebeski će uspostaviti svoje kraljevstvo. Kada se to dogodilo na kronološkoj karti? Kada je ovo kraljevstvo uspostavljeno, kao što je prikazano znači, sa tim kamenom, prema ovom sad proročanstvu kojeg smo čitali i tom Danilovom tomačenju, znači sna, bilo je to kada su ti kraljevi još postojali. Znači kada je taj raspored, da kažemo, vladavina prikazana u vizi još uvijek bio na snazi. Vjerujemo da je bio na snazi do 1914. Kraljevstvo, kamen prikazan u ovoj viziji, je uspostavljeno kao takvo, počelo je funkcionirati 1878. godine s prisutnošću našeg gospodina i preuzimanjem ove službe kao zakonitog kralja zemlje. Upravo kao što piše tamo u Ezekielu 21, 25 do 27. On kaže, Uništiću, ću, ću, uništiti dok ne dođe onaj čije je pravo. Znači, onda je ono što je bilo odsječeno 606. prije Krista se moralo uskoro nastaviti nakon što gospodinova druga prisutnost postane stvarnost. I što je nastavljeno? Sjetite se kako stražar vidi ovu viziju u 52. poglavlju Izaje. Ima samim da otvorimo zajedno taj tekst, znači knjiga proroka Izaje. 52. poglavlje. Čitamo 7. i 8. redak. Kaže kako su krasne na gorama noge onoga, znači Izaja 52 7 i 8. Kako su krasne na gorama noge onoga koji donosi dobre vijesti koji objavljuje mir, koji donosi dobre vijesti o dobru, koji objavljuje spasenje, koji Sionu govori Bog tvoj vlada. Tvoji će stražari glas podići. Jednoglasno će pjevati, jer će oko u oko vidjeti kada gospodin ponovno dovede Sion. Dakle, ovi stražari prikazani kao noge onih na gorama, to jest na kraljevstvima koji imaju poruku za objavljivanje. A dio njihove poruke je što? Pa, evo, sad smo tu, e, dakle, čitali: Bog tvoj vlada. Što ovo znači? Ovaj Davidov potomak, ovo Davidovo sjeme, ponovno će sjediti na prijestolju, na prijestolju Jehovinom u Sionu, ne više u zemaljskom Jeruzalemu, nego na nebeskom Sionu. Kraljevstvo i moć provođenja Božih zakona počelo bi djelovati kod gospodinovog drugog dolaska. Znači kada se gospodin vrati na Sion. Kada? kad druga prisutnost našeg gospodina postaje stvarnost. I onda opet ponovno jehovini bi zakoni, utjecaj i moć onoga čime je opremljen novi zakoniti kralj zemlje se dakle počeli vršiti i provoditi ne više iz zemaljskog Jeruzalema ili Palestine nego sa nebeskog Siona. Čitali smo dakle, malo prije u Danilu 2.44, u dane ovih kraljeva Bog će nebeski uspostaviti kraljevstvo. Kada je ono što je još uvijek prikazano, skipom na snazi ovdje na zemlji. Što je bilo na snazi? Što je rekao dakle, preko Danila Jehova bog Nebukadnezaru prvome, koji je bio na čelu prvog univerzalnog carstva na zemlji, koje je bilo sa Božim dopuštenjem. Dakle, kaže, Bog nebeski dao ti je vlast i onda to isto, univerzalnu vlast, daje manjem kraljevstvu, pa onda trećem, pa onda četvrtom. Znači, ti svi nežidovski, ti poganski kraljevi su imali pravo vladati uz dopuštenje Božije to je bilo dio Božije pripreme, vidite. I dakle, to Božje uređenje imalo je trajati do određenog vremena dok ne dođe onaj čije je pravo. I onda će to biti dano njemu. I tada ono što je predstavljeno sa tim kipom mora doći kraju. Molim e, vas da opet otvorimo Daniel drugo Poglavlje i da obratite pažnju na to kako Daniel to prikazuje u dakle, drugom poglavlju svoje knjige, 35. redak čitamo. Jel? Znači Daniel 2.35 kaže Tada se željezo, glina, mjed, srebro i zlato zajedno razbiše u komade i postadoše kao pljeva sljetnih gumna i vjetar ih odnije, tako da im se ne nađe mjesta. A kamen koji je udario kip postade golema gora i ispuni svu zemlju. E sad vidite, kad smo ovdje čitali, jel, e, kaže da se željezo, glina, mjed, srebro i zlato zajedno razbiše u komade. Kako je to moguće? Babilon je bio izvan scene mnogo stoljeća prije nego uh, ono prije nego se desilo ono što je znači bilo stvarno s 1914. godine. Isto gdje je bila Medoperzija 1914. gdje je Grčka. Kao vlasti, kao univerzalne vlasti, one su nepostojeće. Ali to što je bilo zastupljeno u tri koja prethode četvrtom, to je još uvijek istina kada je četvrto kraljevstvo na sceni prikazano sa deset prstiju na nogama koji su u stvari bili deset podjela Rimskog carstva. Ono što je vrijedilo za tih deset nožnih prstiju u njihovo vrijeme vrijedilo je za sva Poganska carstva. A što je to bilo? Božansko pravo poganskih kraljeva da vladaju. I kada je tome, dragi moji, došao kraj? Nešto, ga je, moralo, nešto je moralo doći doć da to istisne, jel tako? A što je to? Pa tamo smo u Izaiji čitali 52, 7 8. Gospodin se vraća u Sion. Gospodin se vraća u Sion. Boži kralj ponovno sjeda na Jehovino prijestolje i njegovi zakoni počinju proizlaziti sa mjesta odakle je bog namjeravao da proistječu da u danima ovih kraljeva ovo kraljevstvo je već bilo uspostavljeno i ono što je prikazano na kipu je slomljeno na komadiće zajedno kada je taj kamen udario 1914. izbijanjem prvog svjetskog rata. Dakle na vrijeme pravo poganskih kraljeva da tvrde da su sjedili na svojim prijestoljima uz božje dopuštenje došlo je kraju. Tome je došao kraj, dragi prijatelji. I kako je to samo bilo snažno demonstrirano. Naime na jednom od pogreba engleskog kralja, to se dogodilo negdje oko 1905. ili 1907. I to je jako lijepo prikazano u knjizi The Guns of August, gdje je ovaj prizor kraljevstva i sjaja viđen u Londonu koji su prisustvovali s provodu tog kralja. Ja ću vam sada dakle, pokazati tu sliku. Dakle, to je ta slika. Bio je to jedan od zaista najveličanstvenijih prikaza kraljevskih obitelji koje je Europa ikada vidjela između 70 i 80 vladara, kraljeva, vojvoda, nadvojvoda, te prinčeva i njihovih pratnji bili su tamo okupljeni radi konačnog prikaza kraljevstva i sjaja. To je bio suton njihovog vremena, deset prstiju tog velikog kipa. I autor te knjige The Guns of August zaključuje, kaže, i nikad se više tako nešto nije vidjelo. Dakle, vidite, ovo je posljednja slika istoga vremena. To je bio zalazak sunca slave kraljeva i vlastodržaca i vladajućih kuća europe nikada više neće biti podignute kao takve nikada više neće opet tvrditi da imaju pravo vladati jer im je to bog dao i tako je vidite bog silom ispunio to da nakon toga nije ostalo mnogo kraljeva na sceni rat 1914. godine imao je učinak na ove vladajuće kuće. E sad neko može postaviti pitanje, no da li je to stvarno tako, gospodin Miroslav? <kuh> pa još uvijek ima nekoliko kraljeva, recimo postoji kralj u Danskoj, u Engleskoj postoji kraljica, postoji kralj u Nizozemskoj ili u Belgiji. <laughs> Ali, dragi prijatelju, gdje su one moćne, impozantne, vladarske kuće careva? Holer, Zolen, Habsburg. Gdje su oni? Prašina, dragi prijatelju. Prašina. Sav onaj aranžman koji je postojao 2520 godina došao je svom kraju. Prikazano po onom kamenu koji udara u stopala ogromnog kipa. I znate, kao da ukazuje ispitivačkom srcu i umu, gospodin je dodao nešto. Nakon što je kamen udario, to nije kraj slike, nije kraj vizije. Što se još događa? Ako ste vidjeli ovdje u 35. redku, piše, dakle najprije se to u komade razbilo, ste vidjeli, kaže, razbiše se u komade, piše, i sad šta piše dalje? Kaže i postadoše kao pljeva sljetnih gumna. Dalje, i vjetar ih odnije. Tako da im se ne nađe mjesta. Vidite, postoji raspored vjetrova koji prati kamen koji udara. A ovaj vjetar ima zadatak očistiti ovo. Sve ostatke onoga što je bilo jednom prikazano na ovom prekrasnom kipu. Zajedno slomljeno u komadiće. Ali znajte, gospodin Bog se moguće je imao još jednu viziju za pokazati Danijelu u osnovi ista slika ista lekcija ali malo izmijenjena kako bi uključila neke detalje koji se ne nalaze u ovoj prvoj viziji ili slici sa proširenom vizijom ovih detalja i kako su e, razrađeni a znači koji su, izo, koji su izostavljeni u ovoj prvoj viziji kojeg e, nebukad nezar e, vidi noću u svom snu. i sad to je nešto čega se želimo u nastavku malo dotaknuti. Znači, Daniel sedmo poglavlje. Pa možemo to zajedno otvoriti. Daniel sedmo poglavlje. Znači, Daniel to vidi u svojim noćnim vizijama. Četiri ogromne zvijeri izlaze iz mora. Četiri vjetrova, četiri vjetra nebeska jure na to more uzburkaju ga, zastrašujuća jel, e, bura, oluja. I e, četiri ogromne zvijeri izlaze iz mora. E, prvi, prva zvijer je poput lava, imala je orlova krila. E, I onda je Daniel dalje vidio kako su tak Orlova krila bila iščupana sa tome lavu. On se podigao sa zemlje i staje na noge kao da je čovjek i bilo mu je dano čovječije srce. Onda druga zvijer, strašnija od prve, medvjed, podigao se sa jedne strane, imao je tri rebra u ustima e, i daje mu se zapovjed da ustane i proždere mnogo mesa. A poslije, treća zvijer, leopard i taj leopard je imao četiri krila ptice na leđima i bila mu je dana ogromna vlast vidite ova misao o vlasti uđe sa vremena na vrijeme da dakle ne izgubimo u biti iz vida sliku namijenjenu ovom. el. a onda je ugledao nešto strašnije od svega toga zajedno četvrta zvijer zaista zastrašujuća čak i nije mogao dati niti ime koliko je strašno izgledala. I to je za znači, od bilo koje životinje, grabežljivca ili bilo čega što živi na zemlji. Nema, nije mogo dati ime, tako je strašno izgledala u viziji. I ono što je vidio je da ta zastrašujuća četvrta zvijer ima velike željezne zube i da proždire, da lomi sve u komade, da gazi nogama sve. To je zaista strašna zvijer, strašnija od svih ostalih prije nje. Ali onda Daniel vidi nešto što privlači njegovu pozornost. Istina je ta zvijer četvrta je užasna, grozna, ogromna, mamutska. Zatim vidi neke rogove na toj zvijeri, deset rogova. A onda je on posmatrao te rogove i sad gledajte što piše ovdje u Danielu, sedmo poglavlje, osmi redak. Znači Daniel 7.8. Kaže i promatrah joj rogove i gle između njih se podigne jedan drugi mali rog pred kojim skorjenjem bijahu iščupana tri prijašnja roga. I gle, na tome rogu bijahu oči kao oči čovječije i usta koja govorahu velike stvari. Ja? E, znači, taj rog je zanimljiv kojeg je vidio, jel? E, počinje poprimati aspekte koji su vrlo osobiti za rogove životinja, neobični zapravo, bolje reći neobični. E, u biti ima oči, čitali smo kao oči čovječije, jel? I usta kaže koja govora u velike stvari. Zamislite ovoga početak roga pokazati oči čovjeka i usta koja počinju govoriti velike stvari, jel? To je stvarno zaokopljalo Danilovu pažnju. E, tu je zapravo prikazan razvoj ove sile, znači rog u Bibliji predstavlja silu, znači razvoj sile koja se razvila unutar rimskog carstva, četvrte zvijere. Jel? Snaga u tom rogu, ili snaga roga se vrlo lako može, ta sila se može identificirati kao papstvo. Znači imamo imperialni Rim i kasnije papski Rim. I ovoga, ono što smo mogli zapaziti u prvoj viziji, Daniel je vidio, to smo vidjeli u onom videoklipu, Daniel je vidio, tumačeći san Nebukadnezaru, da je crkveno-državni aranžman bio, dotaknuo se toga, prikazan u smislu da je glina bila razmazana po stopalima. Željezo, željezo znači i nožni prsti. I dakle, ovoga, da, znate, to je zapravo taj Papski Rim koji je bio nastavak znači imperijalnog rima je zapravo bila krivotvorina Božje kraljevstva koje je prikazano kao taj kamen, vidjeli ste. Jel? To je pravo Božje kraljevstvo, A ovo je bila krivotvorina. Oni su za sebe tvrdili papski Rim jel? da ovoga su oni zapravo Božje ili Kristovo kraljevstvo na zemlji, da je papa dakle, kao da je on sam Krist, kao da je on sam kralj Božji tu na zemlji. Jel? Ovoga... Ali dakle, sad ovdje u sedmom poglavlju imamo više od toga više detalja dobijamo jednu širu sliku zapravo o tome što je uključeno jel e, e, dakle u ono što je prikazano u drugom poglavlju ta glina koja je namazana preko nožnih prstiju i stopala onoga kipa jel znači ovaj rog počinje, počinje postajati moćan govori tu smo čitali kaže govori velike stvari zapazite što ovaj grog može učiniti. Daniel 7.25 čitamo. Znači Daniel 7.25 kaže On će govoriti velike riječi protiv svevišnjega i izmoriti svece svevišnjega i će da promijeni vremena i zakone i bit će mu predani u ruku sve do jednoga vremena i vremena to su dva vremena i pola vremena da ova sila koja se uziže nad dakle e, imperijalnim rimom četvrtim univerzalnim carstvom ona ovdje smo čitali e, umara e, svece svevišnjega, ja? Tko od nas nije upoznat sa opisom toga u povijesti Rimskog carstva? I to nam je jako lijepo Brat Rasel prikazao u drugom svesku. Evo, naš biblijski razred trenutno baš proučava drugi svezak i mi ćemo, ja vjerujem, u skoro, skoro vrijeme doći do tog dila gdje ćemo baš to razmatrati jel? malo detaljnije. Jel? i tu smo isto vidjeli, kaže da on će, kaže da promijeni vremena i zakone. Jel? I isto kaže, bit će mu sveti, jel, predani u ruku. Dokle, kaže, je, sve do jednog vremena, vremena i pola vremena, jel, to je tri i pol vremena. Dakle, ovdje ovaj rok, vidite, dobiva posebnu vlast. On ima veliku moć učiniti mnoge stvari osobito moć da uništi život svetaca svevišnjega. Koliko dugo? Čitali smo tri i pol vremena. E sada, otkrivenje u 13. poglavlju govori o toj istoj sili koju je Daniel ovdje e, vidio kao rog, ali Ivan ju vidi i opisuje kao zvijer nalik leopardu jezik je toliko paralelan da znamo da on govori o istoj stvari. Jer nam govori da ta zvijer nalik leopardu ima moć progoniti svete i da se utvrđuje govoreći velike stvari, iznoseći velike tvrdnje protiv svevišnjeg i kaže nastavlja to činiti 42 mjeseca. E, sada opet 30 dana za mjesec, a jednako je 42 mjeseca to iznosi 1260 dana ili simbolički rečeno 1260 godina. To su znači vrijeme, dva vremena i pola vremena. Tri puta pomnoženo sa 360, 1260. Jel. Znači vidite vremenske karakteristike, obje ove slike su iste. Jel. Daniel to vidi kao rog, a Ivan u 13. pogledu otkrivenja to vidi kao zvijer nalik leopardu. Vidite tu vezu između Daniela i otkrivenja Evo, to je fascinantno. E, u Danielovom tumačenju vizije ili sna koje je vidio Nebukadnezar, Daniel, vidjeli ste i u onom videoklipu isto opisuje ovo nadolazeće kraljevstvo kao kamen koji je odvaljen, vidjeli smo bez ruku. E, i da udara znači kip u stopala, a zatim raste dok ne ispuni cijelu zemlju. To je znači uspostava petog univerzalnog carstva. Ali u sedmom poglavlju Daniel, on se na opet daje malo više detalja jel? u vezi e, tog obilježja kamena. Jel? Znači u prvoj viziji to je samo kamen, ali kažem, ovdje je u sedmom poglavlju nešto dodano, detalji su dodani. Pa evo, primijetite i sami o čemu se radi. E, ovoga, Daniel sedmo poglavlje, deveti redak. Znači, Daniel 7.9 kaže, gledao sam sve dok nisu bila oborena prijestolja i dok nije sjeo pradavni, kome oprava bijaše bijela kao snijeg, a kosa na njegovoj glavi kao čista vuna. Njegovo prijestolje bijaše kao plamen ognjeni, a njegovi kotači kao ražareni oganj. A, dalje u desetom redku stoji. Ognjena rijeka izbijala je pred njim i tekla od njega. Tisuću tisuća mu je služilo i deset tisuća puta deset tisuća stajalo je pred njim. Sud sjede i knjige se otvoriše kakva slika da ga braća i sestre vidite tamo je rekli smo u Danilu 2 to je samo kamen a ovdje dobivate veličinu slave božje koja koji uspostavlja svoju pravednu vlast na zemlji jel u ovoj slici nje, jel gdje kaže kako kaže ognjena rijeka izbijala je pred njim jel Um, čemu je to čega je to pokazatelj? taj izraz kaže ognjena rijeka izbijala je pred njim što to prikazuje pa to je početak dana jehovinog braća i sestre i njegovog gnjeva njegovog suda protiv Babilona i protiv kraljevstava ovoga svijeta to je dakle scena, to je slika. Daniel to vidi ovako u svojoj viziji. U prvoj je to samo kamen, rekao sam, koji udara i raste postupno. Ovdje dobijamo stvarno ljepotu toga, znači pokazujući uspostavu Božje kraljevstva, njegovo uspostavljanje, dan je hovin počinje i tu je ta ognjena rijeka jel, koja izlazi pred njime. Tisuće i tisuća mu služe i deset tisuća puta deset tisuća stoje pred njim i tu piše, čitali smo, kaže, sud sjede, sud počinje. I što se događa, braća i sestre? Kaže, piše veli, i knjige se otvoriše. Ovo je zanimljiv izraz. I knjige se otvoriše. Da, draga braća i sestre, knjige se otvoriše. Bilo je nekih knjiga otvorenih 1874. godine, zar ne, kada se je Krist vratio u atmosferu zemlje? Koje su to knjige? Pa knjige Biblije, knjige Svetoga pisma, draga braća i sestre. Biblijske knjige, one su bile otvorene u tom smislu, u smislu razumijevanja kakvog sveti nikada prije nisu imali, još od vremena apostola, znači one su bile otvorene za svete da oni to vide i razumiju i razmo, e, shvate Boži plan e, zaključna obilježja evanđelskog doba žetvu odbacivanje babilona i zatim potpuno uništenje svih ovih kraljevstava kako je prikazano na način na koji je četvrta zvijer uništena molim vas da obratimo pažnju na 11. redak. Daniel 7.11. Tada se zagledah zbog glasa velikih riječi što ih govora šerog. Gledah sve dok zvijer ne bi ubijena, a tijelo njegovo uništeno i predano ražarenu ognju. Kaže, tada se zagledah, vidite, znači čak i nakon što novi kralj preuzme svoje prijestolje, kao što je prikazano dalje u 13. i 14. retku, gdje u noćnoj viziji vidi osobu nalikna sina čovječijega koja dolazi i približava se pradavnome, pokazujući da je to Boži zastupnik, znači onaj kojeg je Bog odabrao da bude njegov kralj, koji je kao novi kralj zemlje i također Boži zastup, zastupnik i Jehovin general koji će predvoditi dijelo osvete na zemlji u dan Jehovin. Jel? I onda kaže, tada se zagleda. Znači u to vrijeme, tog prinosa vlasti, jel? tada se zagleda. Događa se jedna prekrasna stvar događa se promjena, draga braća i sestre. Tu smo čitali, jel, kaže da e, u devetom redku, jel, a, ovoga, da e, ispričavam se zapravo, e, piše e, u e, to jest u redku deset, tako je, da, da, da je sud sjede, sud sjede, sudsko vijeće sjede, jel? ovoga znači postavljaju se prijestolja sudska počinje sud otvaraju se knjige jel? i što daniel vidi on još uvijek gleda taj rog kaže uh, on čuje glas velikih riječi što ih govora rog znači još uvijek se to vidite događa ne uh, ovoga govori neke čudne stvari on još uvijek postoji u to vrijeme vidite taj mali rog jel Znači, on još uvijek proizvodi zvukove i glasove jel? koji privlače Danilovu pažnju. I zanimljivo, 1881. godine je bila, bila izrečena velika tvrdnja o nepogrešivosti čovjeka koji je sjedio u rimu u pogledu e, vjere Biblije i u pogledu vjere Katoličke crkve. Zaista. I istinski idu na tradiciju više nego na Bibliju. Znači, rog tvrdi da je nepogrešiv i za sebe tvrdi da, je, da, da su zapravo sva, cijeli svijet da su njegova djeca. Jel? I dakle, oni vidite čak i tada kad je sud zasjeo, vidite, kad počinje taj prinos vlasti, jel? Ovoga, on je tada iznio tu tvrdnju i još uvijek vidite, to tvrdi i danas, iako je presuda donesena, i sada je na snazi ta presuda, toliko mnogo godina poslije, ali te se tvrdnje još uvijek iznose, te izjave još uvijek dolaze iz Vatikana. Vidite, recimo u naše vrijeme se nekoliko puta to ponovilo na tim ekumenskim saborima koji su se održavali u Rimu, Papa kaže da bi želio ukinuti rimsku kuriju, taj kabinet njegov koja, koji je toliko godina i stoljeća bio reakcionarna skupina koja kontrolira sudbine i politike papinstva. Znači, on želi umanjiti tu moć i dati je svu biskupima. Ali on kaže jedno, ne dajemo biskupima, ne dajemo njima prednosti, moć da kažu da su njihova učenja nepogrešiva. To pripada samo papi. Ja? Vidite, dakle, još uvijek im govore velike riječi, još uvijek krekeću, još uvijek dakle, govore te velike visokozvučne stvari. Onda isto oko, dakle, kao oko čovječe i dalje još i dakle, i usta koja govore, jel, mi smo nepogrešivi u našim učenjima i tumačenjima Božje volje prema čovjeku. I znači, Daniel to vidi, vidite, čak i nakon što je sud sjeo, što je znači presuda donesena, ovaj rog je još uvijek na sceni. I dakle, gledajući i dakle, govoreći sa tim mudrim pogodom u svojim očima. Jel? E sad, pitate se zašto je Daniel bio uznemiren ovom vizijom i snom. Ovdje piše, tu smo čitali, jel? 11. redak da kaže gleda sve do kad gleda to sve zajedno da se to događa jel kaže gledah sve dok zvijer ne bi ubijena a tijelo njegovo uništeno i predano ražarenu ognju znači vidite predano ražarenu ognju Znači, biti će u anarhiji koja će zahvatiti cijeli svijet. A posebno vatru koja će gorjeti u onome što je nekada bilo Rimsko carstvo, a to je Europa, gdje su korijeni ovog sistema najdublje ukorijenjeni, gdje će znači vatra najžešće gorjeti. I onda će taj rog otići s tom vatrom i tim uništenjem. Zapazimo kako Daniel prikazuje dolazak Božije kraljevstva. Znači, prvo vidimo Jehovu, njegovo prijestolje, znači on je prikazan, tamo smo čitali, kao pradavni, jel? I onda u, recima, 13.14. vidimo sina čovječjega, kako dolazi, zauzima svoje mjesto, mjesto s desne strane Jehovi, dano mu je kraljevstvo i vlast i moć i slava, kojoj svi ljudi narodi i jezici trebaju služiti a njegova vlast je vječna vlast koja neće nikada proći i njegovo kraljevstvo neće biti uništeno kao što je prikazano u onom kamenu u prvoj viziji ispunit će svu zemlju ja? a dakle ovdje nam daniel daje više detalja i, po, i pokazuje nam u stvari da je sin čovječi onaj koji je kralj ovog petog univerzalnog carstva koje dolazi i uspostavlja Božju vlast na zemlji. Ali kako učinci zakona tog kraljevstva pomažu svijetu kada on prvi puta uzme tu moć, a to se već dogodilo, pa presuda protiv Babilona. Znači presuda protiv Babilona. Babilon je odbačen i šta se onda zbiva? Onda polako, dakle iz kraljevstva, kada smo proizlaze zakoni, u vidu e, podrivačkih procesa, potkopavajućih procesa koji se odvijaju od 1874. Znači, počela je žetva, sakupljanje znači pšenice, odvajanje od kukolja iz Babilona, zatim presuda iz 1914. gdje je znači, ovoga, taj raspored prikazan u onoj viziji o kipu došao do kraja, jel, kada je kamen udario u stopala lika i Daniel tada vidi daljnji razvoj tog kraljevstva. Prvo znači vidi, rekli smo, pradavnoga, onda vidi nekoga kao sina čovječijega, ali vlast tu ne prestaje. Obratite pažnju na ono što kaže u osamnaestom redku. Znači Daniel ali će sveci sve višnjega preuzeti kraljevstvo te kraljevstvo posjedovati zauvijek to jest u vijeke vijekova. ali on ne završava ovdje braćo i sestre e, ova možemo reći ga vizija toliko zaintrigira Mora postoje, moraju postojati neki detalji koji nedostaju, koje možda nije shvatio prvi puta, pa se ponavljaju do samog kraja poglavlja. Jel? Znači, ponovljeno je i dano sa raznih stajališta, ali je i dalje ista tema uključena u sve ovo. Rog koji znači vodi rat protiv svetih do samoga kraja, pradavni sjede, sud je dat svecima svevišnjega. Je Vidite, redak 22. šta kaže kaže sve dok ne dođe pradavni i sud se dade svecima svevišnjega i dođe vrijeme da sveti posjeduju kraljevstvo. Ovdje imamo znači uspostavu Božije pravedne vlasti nad zemljom koja nam je stvarno pobliže dana u sedmom poglavlju Danielovog proročanstva. Prvo vidimo dakle u viziji prikazan dan hovin ona ognjena rijeka koja isječe iz Jehovinog prijestolja. Onda vidimo Isusa predstavljenog kao sin čovječi koji preuzima svoju moć i počinje svoju vladavinu. Onda vidimo Isuse u viziju uvode sveci. Na koncu Biblija kaže, ne li da će sveti suditi svijetu. Jel? Apostol Pavle piše u poslanici Korinčanima. A vidite, imate Danila koji prikazuje sve ovo tamo u njegovo doba. Ne možete vjerovati, jel? A što je kasnije u Novom Zavjetu, jel? Potvrđeno. dok razmatramo razvoj Danilove vizije u sedmom poglavlju, kako je ona data, nam ovdje detaljnije nego znači, ona u prethodnoj viziji u drugom poglavlju, I onda se, vidite, počinje granati, u neke od dubljih tajni i proročanstava otkrivenja. Mnogo toga što je napisano u knjizi otkrivenje ima svoje mjesto u Danielovoj knjizi, u njegovim proročanstvima, u njegovim vizijama. Ovaj rog kojega smo znači, vidjeli na četvrtoj je zvijeri, koji je tako čudan rog, Sila koja znači se e, razvija od 539 godine naše ere. E, traje vidjeli smo tri pol vremena, to je 1260 godina do 1799. godine. Ima potpuni autoritet i moć i dominaciju u Europi sve dok se ne slomi. Dolazi do kraja, znači, tih predviđenih tri pol vremena. I tamo ga je na kraju tih tri pol vremena slomio niko drugi, doli Napoleon, vojna moć Napoleona. I gledajte, ipak, iako je izgubio papski Rim, iako je izgubio tu dominaciju i držanje Europe pod svojom šapom, još uvijek se, to smo vidjeli, jel, nastavlja kao rog kroz godine 1870-a, 1874. 78. Pa čak i do naših dana. Ovaj rog još uvijek postoji na ovoj četvrtoj zvijeri. Izgovara te riječi i iznosi tvrdnje o svojoj moći, o njegovoj mudrosti, njegovoj nepogrešivosti. Ja? Da, čak i govori, vidite, dajte nam priliku da preuzmemo uzde vlade i dođite k nama, i mi ćemo vam pomoći da izađete iz kaotičnog stanja u kojem vidite da se cijeli svijet nalazi. Ovo je podvučena pozivnica koja ide kraljevima zemlje. Mamac je bačen. Što mislite? Hoće li kraljevi zemlje zagristi mamac? Hoće li nasjesti na to? Pa kad zemaljski kraljevi vide da je njihova moć i vladavina nad ljudima na izmaku, kome će se drugom obratiti nego li vjerskim vladarima i reći im želite li ući i pomoći nam da obuzdamo ove mase? Vidite svi sad što se događa po celom svijetu, ne? Dakle, situacija, ovo o, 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 o čemu sad govorimo može desiti u bilo kojem trenutku ako eskalira, a vjerujemo da hoće. Znači, želite li ući i pomoći nam da obuzdamo mase i tako bismo mogli kontrolirati stvari i zadržati status quo zajedno neko vrijeme. Jer vidimo da nam izmiče uzda. Mislimo da se, dakle, kako se danas situacija razvija, da je to nešto zaista i kako moguće i realan realna, razvoj događaja. Ovaj rok kojeg smo vidjeli u, ovdje u sedmom poglavlju Danila, e, dok e, otvaramo knjigu Otkrivenje, sad to još više grana, jel? dolazimo do 12. poglavlja Otkrivenja, i što vidimo tamo? Vidimo crvenog zmaja. E, to je opet scena rimskog carstva, ali malo iz jednog drugačijeg kuta. Otkrivenje najme, daje detalje onog što je Daniel zabilježio u sedmom poglavlju svoje knjige. Dakle, to se tamo još više grana, rekli smo. Jel? Ta zvijer predstavljala je imperijalni Rim, koji je Daniel vidio ovdje u Danielu sedam, koja je bila tako užasna, jel? da je nije moglo dati ime. Znači, a u 12. poglavlju otkrivenja ju vidimo kao crveni zmaj. I što se onda događa u toj viziji u 12. poglavlju otkrivenja? Nešto se neobično događa. Postoji jedan koji je opisan kao Mihael i njegovi anđeli, Sjetite se rata koji se događa u 12. poglavlju otkrivenja taj Mihajl nije nitko drugi nego razvoj prikazan u sedmom poglavlju Danijela kao rog koji uzima svoju veliku moć i autoritet kao glava ove, da, kao rog zapravo, pardon, dakle ove četvrte zvijere rimskog carstva. Jel? Znači, a ovdje ga u, u otkrivenju 12 vidite kao muško dijete koje će vladati svim narodima sa željeznom palicom i dakle dogodio se taj rat na nebu nebo simbolizira duhovni aspekt društva mihael taj mihael i njegovi anđeli ili njegovi koji su na njegovoj strani jel se bore protiv toga zmaja i njegovih anđela jel i mihael postaje pobjednik moć kontrole vjerske misli i života rimskog carstva su prešli sa imperijalnog rima a, koji su imali tu titulu Pontifex Maximus ili glavni vjerski vladari, te je znači bio zarobljen, omotan i e, uzet od strane rimskog biskupa, kojemu na kraju prelazi taj naslov Pontifex Maximus, glavni vladar, vjerski vladar rimskog carstva. I time nastaje papski Rim, jel' Kako je to zaista lijepo prikazano u 12. poglavlju otkrivenja sa svim detaljima za koje sad nemamo ovoga vremena da nam sad o, o tome govorimo. Na ovom našem YouTube kanalu imate ovoga, postoje dva predavanja koja su snimljena prije nekoliko mjeseci, čak i više i više vremena upravo o toj temi. Pa slobodno se dakle, ukucajte u tražilicu otkrivenje 12. poglavlje i izbacit će vam dakle, ta dva predavanja. Pa vam preporučam da, da si ih pogledate i da tu temu si malo više proučite. E sad ćemo preći na 13. poglavlje otkrivenja. Što tu vidimo? Vidimo daljni razvoj iste stvari, e, dakle tog roga iz sedmog poglavlja Danijela. Rekli smo, to, to smo već bili spomenuli, jel? u 13. poglavlju da, otkrivenja je taj rog e, prikazan kao zvijer nalik leopardu. Znači, vidite kako se stvari mijenjaju ovoga i poprimaju različite aspekte. E, znači, ali nam je dat trago ovdje u Danielu 7 kako bismo ga mogli pratiti kroz knjigu otkrivenje. Vidite, to je jako važno u tomačenju proročanstva. Sada je ova zvijer i zmaj iz 12. poglavlja je prikazano u 13. Znači poglavlju otkrivenja opet jel, e, ovoga, kao zvijer nalik e, leopardu. I također se spominje i zmaj, zanimljivo. Zmaj daje, kaže, zvijer svoju moć i vlast. To je kada dakle, imperialni Rim prestaje biti imperialni, postaje papski Rim. Jel? Znači, kada se e, papinstvo uzdiže kao moć rimskog carstva. Jel? A zmaj mu je potvrgnut i izvršava njegove naloge od tog vremena pa nadalje. Je. Jer vjerski vladari djeluju dakle, kroz uspostavljanje, kroz postavljanje od strane papi i znači državne vlasti provode njegove uredbe, je. njegove dekrete. I onda idete dalje, dalje, na 17. poglavlje otkrivenja i što vidite? Daljni razvoj iste slike. To je nevjerojatno. E, ovdje opet vidite zvijer Grimizna je boje zvijer ali ima sam tu nekih promjena ali mi već imamo neke tragove tako da možemo to sad pratiti što se događa ta zvijera u 17. poglavlju otkrivenja ima sedam glava i deset rogova ali nešto je drugačija sad nešto je drugačije u vezi tih deset rogova od deset rogova koje smo vidjeli na danielovoj zvijeri u sedmom poglavlju Daniela. Sada je ovih deset rogova drugačije zašto? Jer papinstvo nije jedno od njih. Papinska sila nije prikazana kao jedna od deset rogova sedamnaest poglavlja otkrivenja. Gdje je papstvo onda prikazano u sedamnaest poglavlju otkrivenja? Gdje je ta moć koja je imala vlast u ta sila koja je imala vlast u Rimskom carstvu? Pa sada je predstavljena kao žena tamo piše otkrivenje 17. Kaže, žena koju si vidio je taj veliki grad i ta vlada, grad je simbol vladavine, kaže vlada koja je vlast koja je vladala nad kraljevima zemlje. I što se događa s tom ženom? Sada je, vidite, snaga roga pretvorena u sliku grada ili žene u 17. poglavlju otkrivenja. I gdje je kraj? Pa ovih deset rogova prikazano u 17. poglavlju otkrivenja, oni se dižu, te sile, i dalje deset podijela onoga što je bilo nekoć rimsko carstvo, zajedno se dižu i potpuno uništavaju ženu u anarhiji. Ne govo, dakle, da, u anarhiji, a to, to, smo, to, sam ti reći, dakle da, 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 tamo smo u Danielu 7 vidjeli, jel? znači rog govori sve dok gorući plamen ne odnese tu zvijer jel? u žestini ognja. Daniel 7 poglavlje. Jel? Znači ovdje ga imate u drugoj slici, 17 poglavlje otkrivenja, jel? tih deset rogova, deset sila koje će se razviti, to je Europa, Europska unija, to zapravo jeste u pitanju, jel? koja će znači uništiti ženu papstvo jednom zauvijek U sljedećem poglavlju otkrivenja vidimo istu stvar 18. poglavlje koja je sada potpuno prikazana drugačije nema više zvijeri nema više vizija postoji samo anđeo koji uzima kamen kao veliki mlinski kamen i baca ga u more i onda kaže, vidite ovdje ako otvorite otkrivenje 18. poglavlje, znači otkrivenje 18. poglavlje, otkrivenje 18. poglavlje, redak 21. kaže, tako žestoko će biti strmoglavljen Babilon, grad veliki, i neće ga se više naći neće ga se više naći. Žestoko će, kaže, biti bačen. Jel? Dakle, vidite, Danielov rog, sedma glava Daniela, jel? rog sa one četvrte zvijeri, ili zvijer nali Leopardu, 13. poglavlje, jel? žena iz 17. poglavlja otkrivenja je dakle zbačena i uništena, više se uopće neće naći. Da li se možete, braće i sestre, predočiti, zamisliti mlinski kamen? Sad ne, ne znam baš koliki su ti mlinski kamenovi, vjerojatno su veliki, jel, zbog obavljanja e, posla mljevenja žita. E sad, e, zamislite si da spustite recimo taj mlinski kamen u najdublji dio oceana. Što mislite, koliko bi mu trebalo dugo vremena prije nego padne na tlo? Pa neko vrijeme, ali ja mislim rel relativno, relativno bi to palo dosta brzo. Je ali recimo da je dubina najdublji dio oceana, koliko ja sam čuo i da je 11 km otprilike. Je to je, znači, ipak bi neko vrijeme trebalo da padne, ali kad jednom bi pao, ja mislim da nikad više se ne bi vratio na površinu. Nema šanse. E, vidite, tako, braće i sestre, tako će papstvo biti potpuno zaboravljeno u moru anarhije u kojem će se potpuno raspasti. I to do te mjere da prorok Izaija kaže, koji je isto vidio tu viziju, vidio je Babilon kao veliku goruću planinu u vatri, a u anarhiji. On je rekao da kada ta gora bude uništena, Bog, da kaže, Bog ne bi upotrijebio niti jedan kamen te gore, te planine kao temelj za novo kraljevstvo koje dolazi. Ne postoji apsolutno ništa za Boga da on to koristi, a što je nekoć bilo dio ove velike planine, te vjerske e, sile zemlje prikazane kao Babilon. Znači ne postoji kamen kojeg će Bog prenijeti i koristiti kao bilo koji dio izgradnje novog kraljevstva. Braćo i sestre, budući da sada živimo u vremenu kada je finale od onog što je prikazano u svim ovim prekrasnim vizijama Daniela i otkrivenja, se događa pred našim očima. Gospodin nam, braćo i sestre, vjerujte, sve više i više pomaže vidjeti i razumjeti te stvari kako bismo s njim mogli surađivati u svakom poslu koji tek treba obaviti na strani svetih sa ove strane zavijese u velikom dijelu koje se događa posvuda oko nas. Amen.